Thank you very much. Ms. Borzan. Zahvaljujem gospodine predsjedniče. Drage kolegice i kolege, već su neki prije mene govorili dakle da je ovaj prijedlog uspio ono što nam se činilo nemoguće povezati sve političke opcije i ujediniti ih u ovom parlamentu, ali i šire od toga. Naime, teško je zamisliti da recimo američki pregovarači u TTIP-u i Greenpeace mogu imati isto mišljenje, ali evo dogodilo se i to da su se složili da ovaj prijedlog nije dobar. Protiv ovog prijedloga su i brojne države članice, udruge civilnog društva, udruge poljoprivrednika, dakle vrlo široki spektar ljudi. Kada neki zakon kritiziraju svi zainteresirani, onda znači da je on ili jako dobar ili jako loš. Nažalost, u ovom slučaju rekla bih da se radi o ovom drugom. Deklarativni cilj regulative je više samostalnosti za države članice kada se na razini Unije odobrava nova GMO hrana i stočna hrana, no smatram da bi rezultati primjene ovakve direktive unijele kaos na unutarnje tržište i sudske tužbe biotehnoloških tvrtki protiv država i regija koje zabrane prodaju njihovih proizvoda. Činjenicu da za regulativu nije napravljena procjena učinka, tu činjenicu komisija pravda kratkoćom rokova, no vjerojatno su i sami sigurni u to što bi u takvoj procjeni pisalo. Zaključno mogu reći da se pridružujem kolegama koji smatraju da ovakav prijedlog treba odbiti i da bi trebao postojati plan B, ali evo kao što je kolega Eickhout pitao komisiju, ja mogu reći i podsjetiti da kada smo imali na odboru sastanak s povjerenikom Andriukaitisom, ja sam ga pitala direktno postoji li plan B i on mi je vrlo jasno i direktno odgovorio da ne postoji. Stoga evo bit će mi drago i zanimljivo čuti je li došlo do promjene takvog stava. Hvala.